Podsjećam, Hrvatska je država u prošloj godini završila svoj proračun u suficitu. Suficit 0,4%. Taj suficit se dogodio jer je nastao temeljem viška prihoda upravo jedinica lokalne područne samouprave. I nije se dogodio na središnjoj državi, nego na jedinicama lokalne područne samouprave. I mislim da smo mi i inače politiku regionalnog razvoja toliko uložili da svi mogući krajevi Hrvatske dobiju poticaj središnje države za ulaganje što nacionalnim sredstvima, što kroz javna i državna poduzeća, što europskim sredstvima kroz višegodišnje financijske okvire, dakle sedmogodišnji proračun, što kroz nacionalni plan oporavka i otpornosti, pa smo sami izmislili cijeli ovaj koncept ITU-a, dakle razvoja urbanih sredina. 22 središta hrvatskih županija, 22 su jer je 20 plus 1 Zagreb, ali Vukovar i Vinkovci, da je pretiramo za jedan način u toj županiji. Oni su ukupno dobili 680 milijuna eura, i to na način da je svakome određena kvota. Dakle, dobili su milijune eura za koje ne moraju proći neko natjecanje s nekim drugim, ne bili dobili neki projekt. Dakle, unaprijed od strane naše vlade, alocirana sredstva i za Zagreb, i za Split, i za Rijeku, i za Osijek, i za sva središta. Dakle, ta opaska o tome da mi ne vodimo računa o tome da nam lokalne jedinice budu financijski snažni, jednostavno ne stoji. Tu se za tren ne razoružuje kad se naprave pogledaju brojevi. Zato smo imali onu prezentaciju koja je trajala 2,5 sata, jer ja sam uvjeren da vam 99% ljudi toga nije bilo svjesno koliko je novaca u našem mandatu već do sada alocirano općinama, gradovima i županijama.